Evo ja i moj sin idemo prema Vranjskoj, jedno selo s južne strane općine Vitez, pa ćemo napraviti jedan polukrug. Rijeka Vranjska, spustite se ponovno na rijeku i ući u Vitez. Evo, za početak toliko. Imamo fino nagiba, a imamo i fin pogled na livade, pasnjake, potok. Naravno, ne zaboravite se pretplatiti na moj kanal. Za sad imam 130 pretplatnika. Dajte da to povećamo. Evo, lijepe prirode. A lijep dan danas, 25.4. Gdje je 21. Ovo je neki bazen ovdje. Dobro, idemo dalje. Ovdje ćemo desno. Vamo se ide za rovnu. A mi pravimo desni dio. Idemo na desnu stranu, pa ćemo na vrh Vranjske. Nastavljamo dalje. Evo lijepog potečića. Ovo je prekrasno. Ona je jako lijepa uvala. Gore su negdje busovačke staje. Planina Krušica. A ovaj moj malac ima snage. Mi idemo dalje. Evo nas nekako po Vranjske. Ovdje je malo blaži uspon. Tako nešto. Evo da ćemo mi skrenuti desno. To nam je zadnji uspon. I onda se spuštamo prema rijeci i Vitezu. Lijepa rekreativna vožnja se ovdje može imati. Evo, tu ćemo desno. Idemo gore. Što je ovdje lijep pogled. Vozi, vozi. Još malo. Onda je pružen i asfalt nedavno. Vidi se da je novo, baš lijep. Imaju i rasvjetu. Tamo je križ na crvenom brcu. Križ na crveni. A ovo je otprilike je vrh, odakle počnemo lagano spuštanje prema rijeci. Evo nas već na ravni. Išao se ovdje sa mnom. Ovo je pogled sa rijeke, sa crvenog brca, prema Vitezu, prema Krušici. Baš lijepo ovdje. Dole se negdje čuje pjesma, danas je krizma u Vitezu. Lijepo, čestitke svim krizmenicima. Evo, toliko za danas i lijep pozdrav iz Viteza.